kućo, na sredini svijeta, sveta vjera islam, iz tebe procvjeta. Tebi hrle ljudi sa svih osam strana, ti si sveta kuća, braće muslimana. Od kako Muhammed na te bajrak stavi, ime Allahovo tu se uvijek slavi. Dolaze ti ljudi sa svih strana svijeta, sreća i molitva vas da ovdje cvjeta. Dolaze vjernici da zijaret čine, da ostave grijehe, izađu iz tmine, da zamole Boga, podignu mu ruke, tu sreća nastaje, a odlaze muke. Govore lebejke, Kabu obilaze, bježe iz grijeha na Božije staze. Evo me dolazim, sve mogući Bože, tvoja milost grijehe oprostiti može. Dok skrušeno stojiš pored Kjabe, robe, očisti srce od svake gnusobe. Moli dragog Boga da ti tevbu primi, smiluj nam se Bože, veliki jedini. Obrati se Bogu i moli ga puno, ne bi li te vjetar od milosti puhno. Ostavi grijehe, odmah ih napusti, i tu pored Kjabe molitvu izusti. Došao sam ti ovdje da milost potražim, da ko čovjek živim i oprost zatražim. Sveta kućo Kjabo, sred lijepe Meke, sve u tebi zbori, lebejke, lebejke. Ti otvori srce svim gostima svijeta, iz tebe na islam ko ruža procvjeta. Iz Meke je islam ko ruža procvao, iz tebe Muhammed na mirađ išao. U tebi keramet Ibrahimov živi, sveta kućo Kjabo, svako ti se divi. Allah te uzdiže da ti ljudi hrle, svi se ovdje ljudi kao braća grle. Ovdje se ne znaju ni rase ni klase, kao vodom vatra tu se grijesi gase.
A sada te Bože svi skupa molimo, pomozi nam Bože da te svi volimo. Nek nam iznad svega Islam vjera bude, nek istina Božjoj naša srca žude. Lijepim životom svi u nas nagradi, neka svako od nas dobro samo radi. Nek nam nur li bude naše vedro čelo, nek pred tebe dođemo kao ljudi smjelo.